Kosti dinosaura. U kamen pretvorene tijekom stotina milijuna godina. Gotovo sve što je preostalo od najveličanstvenih bića koji su ikada hodala našim planetom su ovi fosili. Nije mnogo, ali dovoljno da mene zaokruži. Moje ime je Huxley i ja sam paleontolog. To znači da sam proveo svoj život prekapljujući tlo u potrazi fosilima poput ovoga. Analizirajući tragove zamrznute u vremenu. Dijelit će zagonetke koje nam daju naslutiti kako je život izgledao tada. Samo pričekajte i vidjet ćete gdje će nas odvesti. Nazad u svijet koji vlade golemi reptili. Čudnovato mjesto. Gdje se miljoni golemi poput planina bore za opstanak protiv stravičnih grabežljivaca. Krenite sa mnom na zaista posebnu avanturu. Ne morate čak ni napustiti svoje sjeda. Iskoristimo ove tragove i putimo u vrijeme kada je svijet bio mlad, a dinosauri omru. Pođite na putovanje sad. Krenimo u šetnju s dinosaurima. Gdje smo onda? Koliko daleko u prošlost smo se vratili? Da vidimo, pomislite na vrijeme kada su vaši roditelji bili djeca, pa na vrijeme kada su vaše bake i djedovi bili djeca, a onda kada su vaše prabake i pradjedovi bili djeca. Pa sada pomnožite to sa 3 milijuna, sad ste malo bliže. Nema putova, nema kuća, nema čak ni trava. A što se tiče drveća, krajoliko dominiraju obične četinjače. Svugdje paprak. Nema cvijeća, nema Alpa, nema Atlantskog oceana, nema ledenih pokrova. Nema Europe, ni Amerike. Samo jedan jedini kontinent, nazvan Pangaea. I naravno, nema ljudi poput nas. Nama najbliži srodnik izgleda poput mješanca između mungosa i guštera. Trebali bismo se možda manje bojati zmija. I evo nas u razdoblju znanom kao Trias. Oko 220 milijuna godina prije Krista. Trias je vrijeme ogromnih pustinja i strašnih opakih suša. Ali se život ipak nekako održao. Otkako su ispuzali iz oceana, životinje su razvile zaista genijalne načine preživljavanja, uključujući jedno čudo inženjeringa prirode zvano jaje. Ova jaja su kao paketići za preživljavanje suše i u vrijeme Triasa ima ih posvuda. Svaka životinja sa surovih ravnica Pange izlegla se iz jajeta, kao životinjsko kraljevstvo koje hoda po ljuskama od jajeta. Ali tada se pojavlja nešto novo. Iz surovog krajolika razvija se posve nova vrsta stvorenja. Dinosaur. Sigurno ste mislili da su veći? Ne brinite, oni rastu. Puno. Ova nevjerojatna skupina reptila zavladati će svijet. Ali prvo, ovi mališani moraju preživjeti. I u ovom opasnom svijetu bit će im potrebni snažni instinkt. I što je još važnije, sreća. Jer za mesoždere okruženi izobiljem različite mladunčadi uvijek je vrijeme hrane. Ovo je Liliensteros, jedan od prvih dinosaura grabežljivaca.
Lilensternus hoda na dvije noge, baš kao i mi, brzi i okretan. Savršeno je prilagođen svojoj okolini. Priča o dinosaurima nije uvijek lijepa. Ovo biće se možda razlikuje od onih koje možete pronaći na slikama Lilensternusa u knjigama koje imate kod kuće. Razlog tome je što se danas smatra kako je Lilensternus nekoć imao pernatu krmu na glavi, što mu u neku ruku daje punk rock izgled. Okretnost mu daje prednost nad drugim reptilima, ali dinosauri se neće zaustaviti na tome. Ovi životinje će dominirati svojom okolinom. Postepeno prestaju suše, te se vraća sezona padavina. Konačno pada kiša i nove biljke rastu. A sa novom vegetacijom ima više hrane, a dinosauri jedu i jedu i jedu, a njihovi lagani kosturi dopuštaju širenje, da postanu pravi titani. Od uvijek sam želio vidjeti jednog od njih izbliza. To je Plateosaurus, prvi od divova. Kišne sezone još uvijek su kratke i neredovite. U ovako sprženom i isušenom krajoliku životi su u opasnosti 3/4 godine. Kako bi sačuvala što više tekućine, žeka Plateosaurusa se ne znoji i ne piški. Pa nije ni čudno što izgleda malo natečeno. Da ne spominjemo Stevena Spielberga. Što mislite što ćemo ovdje pronaći? Hej, gledajte, otisak stopala. Obožavam ih. Vjerovali ili ne, nešto delikatno poput otiska može biti sačuvano u kamenu milijunima godina. Pitate se zašto je otisak stopala od tolike važnosti paleontologu poput mene? Pa to je zato što je većina fosila koje nalazi gdje je trup. Kosti ili zubi ostavljeni tamo gdje je životinja umrla. Dobro, znači tako je izgledala kada je umrla. Ali otisci stopala su primjeri fosilnih tragova koji nam govori kako je neka životinja živjela, da su nam blaga ostavila živa stvorenja. Kratki momenti njihova života uhvaćeni u kamen. Otisci zuba na kostima, jasno. Komadići balege ispušteni na tlo da ih ljudi poput mene iskopaju. Otisci stopala su mi najomiljeniji. Oni nam govore tako puno o dinosaurima. Samo jedan trag otkriva duljinu koraka, veličinu, brzinu i držanje životinje. Skupine tragova mogu nagovijestiti strukturu i kretanje krda u migraciji. Još par komadića zaključka. U redu, ajmo, pretvorimo se u tragače i tko zna što ćemo naći. A, evo tu. Ovo je trag grabežljivca i to se vidi po 3 izrazite kanče. Kao neka noga gigantske ptice. A, evo još jedno. I još jedno. Ovo je sjajno.
Gledajte me, ja šećem s dinosaurima. Aha, ovi ovdje, to su otisci biljojda. Vidite kako hodaju rame uz rame. Ali gledajte, nešto se dogodilo. Duljina koraka se mijenja, a ovi tragovi ovdje, što oni znače? Napad! Ovo je trenutak kada grabežljivac napada svoju žrtvu. Opako. Ima toliko tajne i otkrića za pronaći, posebno u razdoblju Jure. Ali mi nismo ovdje kako bismo samo gledali otis. Pogledajte, Stegosaurus! Vidite ove ploče koje se spuštaju duž cijelih leđa? Što mislite čemu oni služe? Za obranu? To je neki čudan položaj za oklop, nije li? Ali moguće. Mislim da mu pomažu da izgleda veće nego što u stvari jeste. Neka vrsta kostima za zastrašivanje. Sprijeljaj visoki i vitak, ali sa strane izgleda kao prava planina. Pogledajte samo te šiljke na njegovom redu. Sa oko metar dužine mogli su probiti i najdeblju kožu. Pomislili biste da se Stegosaurus nema čega bojati. Dok ne upoznate Alosaurusa, ovo je lav jurskog doba. Ogromni grabežljivac je težak 3 tone, ali brz i spretan kao i njegov mali prethodnik, Liliensternus. Mjesečno je morao pojesti toliko hrane koliko iznosi njegova težina. Ja imam tako bujak. Izgleda kao da mu to nije dosta. Stegosaurus mu je otvorio apetit. Ovo će biti zanimljivo. Tako da postavi svoje šiljke između sebe i protivnika.
to mora čekati. Miris jednog dinosaura može preplašiti drugoga, ali od mirisa vatre svi dinosauri se kreću od straha. Ali ovo je samo dijete. Narasti će do visine od preko 12 metara. Otprilike kao zgrada sa 3 kata. A bit će dug preko 20 metara. Duljine dvaju autobusa. Težina će mu biti preko 30 tona. Više nego 10 odraslih slonova zajedno. To je jedan slon manje ili više. Čim se izlegne iz jajeta veličine nogometne lopte, počinje njegova životna opsjednutost hranjenjem. I tako godišnje uspije dobiti po 1 tonu na težinu. I to na dijeti od papraka i borovi. A da ne pojede ni jednu pilšu. Kada je ovako odvojen od krda, mladi Brachiosaurus je jako izložen opasnosti.
čudno se dogodilo dok nas nije bilo. 30 milijuna godina kao da je proletjelo za vrijeme naše male stanke od 20 minuta. Puno toga se može dogoditi u 30 milijuna godina. I dok smo bili odsutni, razdoblje Jure prestaje i počinje Kretacij. Kontinenti se i dalje pomiču, a pojavio se i novi ocean, koji razdvaja Ameriku od Europe i Afrike. Poslije će biti nazvan Atlantski ocean. Samo jednoj grupi reptila moguće je premostiti taj vodeni jaz i prijeći sa kontinenta na kontinent. Skoro 80 milijuna godina leteći reptili kruže nad zemljom. Zovu se pterosauri i glavni su na nebu. No u zadnje vrijeme ova fascinantna stvorenja počinju bivati sve veće, puno veće. A jedno od najvećih je Ornithoceros. Tijelo mu nije puno veće od našega, ali ima raspon krila od 12 metara. I pogledajte, pokriven je finim krstom, kao šišmiš. Kosti su mu šupljene, tako da bude što lakše. Ogromna krila kojima lovi vjetar imaju površinu od 20 kvadratnih metara. Senzori u krilima stalno šalju informacije mozgu koji njime upravlja, kao jedino što klizi i lepe i na najnježnijem povjetarcu. Pogledajte kako lepe, jašući zrak. Može putovati i preko 60 km sa vrha letnice. Ili na toplom zraku nastalom od snažnih vulkanskih udara. Ornithoceros je vječni lutalica, putuje iznad velikih voda, sa lakoćom prelazeći između novo nastalih kontinenta. Kao i obično vrijeme hranjenja. Ali postoje stroga pravila. Slabiji će morati pričekati za svoj obrok. Za vašim stolom kod kuće sigurno nije tako. I ovdje se vidi perje. Ovaj mužjak ima raskošnje perje. Ženka ne mora biti odviše elegantna, jer je šefica. I mužjeci joj pokušavaju ugoditi. I to u najvećoj mogućoj mjeri. Čujete li zvukove koje ispuštaju? Raptori su dovoljno inteligentni za međusobnu komunikaciju. To im pomaže da timski love svoj plijen. Pogledajte samo to glatko mišićavo tijelo, koje rep održava u savršenoj ravnoteži. Rep se stalno prilagođava pokretima dok se raptor prigrada prema naprijed. Draže su, ali smrtno opasni. Ne bi bilo zgodno susresti jednog od njih u mraku. Vidite njihove ruke? Vidite kako ih zabace na stranu, kako se preklapaju u zglobu? Podsjećaju li vas na nešto? Dobro, zadržite tu misao, vratit ćemo se tome kasnije.
ono što mi je jako zanimljivo kod raptora je njihova koncentracija. Gledajte kako mirno drže glavu dok hodaju, oči su usredotočene na cilj, ali znaju biti strašno brzo. Vrijeme. Putujemo kroz vrijeme. Prolaze milijuni godina i sada se zaustavljamo u periodu srednjeg Kretaceusa, kada se mnoštvu paprati i četinjačama pridružuje i cvijeće. Samo zamislite, do sada još ni jedan stvor na planeti Zemlji nikada nije vidio boje cvijetla. Ali sada, sa dolaskom cvijeća, svijet počinje izgledati kao svijet koji mi poznamo. Pa, ne baš sasvim. Kako se to dogodilo? Pa, sve je to zbog kukaca. Evo kako to je. Insekti su postojali već stotinama milijuna godina prije dinosaura, ali nisu imali veze sa oprašivanjem. Biljkama su pri razložavanju pomagali vjetar i voda. Ali sada, Kretaceus razdoblju, otkriven je još jedan način. Insekti koji su se oduvijek hranili biljkama, sada postepeno počinju raznositi polen sa biljke na biljak. Je njegov reproduktivni mamac. Za njegovu vrstu rogovi i krijesta predstavljaju statusne simbole. Niti jedna kopnena životinja nije imala veću glavu ikada, a ipak je prilično društveno. Voli živjeti u krvima. Naravno, druželjubivost ima granica. Njegov teritorij mora se poštivati. Mužjaci dominiraju svojim krnom, a ovaj ovdje je pravi gazda na svom terenu. Okružen sigurnošću svog krda i sa takvom glavom na ramenu, postoji li netko ko može zaprijetiti Torosaurusu? Ne puno njih. Osim drugog Torosaurusa. Ovaj mladac je spreman da izazove vođu i stavi u pitanje njegov autoritet. Borba je obično posljedna opcija za Torosaurusa.
usmjeravanju snage. Ali ova dvojica se izgleda ozbiljno mi se bori. Njegovo tijelo je oklopna kutija. Kralježnice i koštane ploče srasle su i zajedno čine pokretnu tvrđavu. Kao tank. Potpuno nepromijenjen. I pogledajte, čak su mu i očni kapci pod oklopom. I kao da to nije dovoljno, rep mu je tvrd poput buzdovana. Koščati buzdovan težak skoro 100 kila. On osjeća da je ovaj Torosaurus isto biljojed i da ne predstavlja nikakvu prijetnju. Ankylosaurusova lubanja je tako debela zbog oklopa da baš i nema puno mjesta za mozak. Stvarno se ne može reći da je pametan. Ali u stvari, što će mu pamet pa da ima ovakvu opremu? Ankylosaurusov vid baš i nije dobar, ali momentalno osjeća grabežica. Čak nije ovako malo. Ali ovaj mali T-Rex ima puno veće oči nego želudac. Savršeno razred da ubija i jedan drugi dinosaur. Ovo je žeta, one su veće od mužjaka. I nema toga što neće učiniti da zaštiti svoje mlade.
Nisu samo jače oklopili, već i zubi pomogli dinosaurima evoluirati u svojoj borbi za opstanak. Možda su ipak preživjeli kao što sam već rekao. Nisu samo jači oklopi, već i zubi pomogli dinosaurima opstati u njihovoj evoluciji. Neki su bili bolji roditelji, neki su živjeli u krdima, drugi lovili u grupama. Dakle, morali su biti svestrani. Bez toga ne bi nikada uspjeli vladati svijetom kako mogu. Kraj kasnog Kretacijevog perioda nalik je raj koji je na istisku. Iz zemljinog trbuha teku sumporne pare i sve prekrivaju pustom, otrovnom magijom. Možete li zamisliti udar od 100 milijuna megatona? Oblake guste prašine kako zaklanjaju sunce i kuše zemlju. Uništenje preko 65% svog života na planeti. Uništenje ogromnih dinosaura. Kosti dinosaura. U kamen pretvorene tijekom nezamislivog vremena. O dinosaurima mislimo kao o egzotičnim bićima, strašnim stvorovima iz neke mitologije. Ali ovo je činjenica, oni su vladali našim planetom dugih 170 milijuna godina. Mi smo ovdje samo kratko vrijeme, na istim mjestima gdje su oni nekoć bili. I ako pogledate pažljivije, vidjet ćete da oni nisu stvarno nestali. Ne sasvim. Sjećate li se raptora i njihovog tebe i kako im se ruka savijala u zlobu? Pa kada sljedeći put u zraku vidite pticu, zamislite da je 50 puta veća, ima strahovito oštre zube. Zato ne žalite za dinosaurima, oni su još s nama. Njihovi izravni potomci su ptice. Koji lete iznad naših glava i
podsjećaju nas na fantastično putovanje na kojem smo bili. Čudesno putovanje kada smo šetali sa dinosaurima.